Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, u nastavku donosimo sljedeće vijesti. Cesta koja život znači sve bliža Virovitici. Lani je počela gradnja dionice Vrbovec-Bjelovar, radovi bi uskoro mogli početi i s virovitičke strane. U Orahovici se pripremaju za ljetnu turističku sezonu. Počeli su radovi na uređenju Orahovačkog jezera kako bi spremno dočekalo posjetitelje. Europske, azijske i američke gradove zamijenili Šeovicom, malim mjestom u Požeško-slavonskoj županiji. Život u Hrvatskoj, tvrde supružnici Risak, bolji je od svih svjetskih destinacija. Dugi niz godina Virovitica, ali i cijela Virovitičko-podravska županija sanjaju bolju povezanost sa Zagrebom, pa tako i cijelom Hrvatskom. Zbog toga su prije dvije godine županijski vijećnici potpisali i deklaraciju o prometnoj izoliranosti Virovitičko-podravske županije, a danas, tri godine poslije, stvari ipak idu na bolje. Na nekoliko dionica buduće brze ceste Vrbovec-2 Virovitica započela je gradnja te prometnice koja bi u budućnosti mogla značiti i kraj dugom putovanju do glavnog grada Hrvatske. O gradnji brze ceste govorilo se i na nedavno održanoj sjednici Skupštine Virovitičko-podravske županije. Trenutno put od Virovitice do Zagreba traje oko 2 sata, a u bližoj budućnosti trebao bi biti otprilike upola kraći. Omogućit će to izgradnja brze ceste Vrbovec-2 Virovitica. Do sada je izrađena studija izvodljivosti, utjecaja na okoliš, ali i ugovorena projektna dokumentacija za cijelu trasu s ishođenjem svih lokacijskih i građevinskih dozvola. Procjena vrijednost cijele trase je oko milijardu i 750 miliona kuna. Zbog čega tako veliki iznos? Svi znamo da navedena cesta prelazi preko Bilogore. Ja bih samo napomenuo da će buduća trasa sadržavati oko 11 mostova, 9 vijadukata i 14 nadvožnjaka. Istoga i zbog same konfiguracije terena je tolika vrijednost. Cijela trasa buduće brze ceste podijeljena je u više etapa, a one u više dionica. Prošle godine krenuli su prvi radovi, s čime se brži dolazak u Zagreb iz Virovitice počinje ostvarivati, naglašeno je na nedavno održanoj sjednici Skupštine Virovitičko-podravske županije. U ovom trenutku izvode se radovi na dionici Vrbovec-2 Bjelovar u vrijednosti od 138 miliona kuna. Radi se o dužini od 5 km i 140 metara gdje se spajaju Farkaševac i Breza, mjesto pored Bjelovara. Radovi su počeli 1.6.2020. godine i ugovoreni rok završetka, odnosno planiran rok završetka je 24 mjeseca od dana uvođenja u posao. Osim toga, napominje Klement, pokrenuto je i više javnih nabava na dionici Vrbovec-2 Bjelovar, dugoj gotovo 12 km, a procijenjena vrijednost radova za taj dio brze ceste je 362 milijuna kuna s planiranim rokom završetka od 30 mjeseci. Dio radova uskoro kreće iz područja Virovitice. Tako da smo uspjeli izlobirati da se taj projekt krene i odavde s područja grada Virovitice. Tako da je su otvorene ponude u vrijednosti oko 78 milijuna kuna plus PDV za realizaciju čvora Virovitica i da je u prethodnom savjetovanju u vrijednosti oko 183 milijuna kuna spoj Virovitice sa čvorom Špišić-Bukovica. Tako da, ovo što sam vam napred rekao, da se realizacija radi do Bjelovara, a radi se i od Bjelovara prema od Virovitice prema Bjelovaru. A nadaju se i da će sredstva za izgradnju trase biti povučena iz europskih fondova u sljedećem operativnom programu. Pripremljeno je sve za financiranje iz fonda Europske unije. Znamo da ide novo programsko razdoblje i naš zadatak je sad da izlobiramo da ta cesta uđe u novi operativni program. Prije dvije godine vijećnici Županijske skupštine Virovitičko-podravske županije potpisali su i deklaraciju o prometnoj izoliranosti Virovitičko-podravske županije, a danas, tri godine poslije, stvari ipak idu na bolje, što bi, svi se nadaju, trebalo privući i nove investitore na tom području. A oni bi, umjesto gospodarske stagnacije, trebali donijeti novi zamah gospodarskih aktivnosti, bez kojih jednostavno nema napretka.
Današnja statistika o koronavirusu kaže da su u posljednja 24 sata u Hrvatskoj potvrđena 343 nova slučaja zaraze, a umrlo je 13 osoba. 786 pacijenata je na bolničkom liječenju, od toga ih je na respiratoru 67. U Virovitičko-podravskoj županiji od 36 testiranih koronavirus potvrđen je samo kod jedne starije žene iz Virovitice. Na liječenju u Općoj bolnici Virovitica trenutno je 12 COVID pacijenata. Kao i svake godine, prije početka ljetne sezone, grad Orahovica svoju najposjećeniju i najatraktivniju turističku destinaciju dovodi u red. Započeli su radovi na uređenju Orahovačkog jezera. Čisti se dno, vadi mulj, uređuje okoliš. Sve to kako bi boravak posjetiteljima na tom papučkom biseru bio što ugodniji, pa da se požele ponovno vratiti. Orahovačko jezero svake godine ima oko 200.000 posjetitelja. Tu zavidnu brojku lani je pokvarila epidemiološka slika cijele Hrvatske, no iz grada se ove godine nadaju poboljšanju situacije i mogućnosti da održe najpoznatiji i već tradicionalni festival na tom području, Ferragosto Jam. Prije punjenja vode u naše jezero, znači moramo okrenuti batudu kako bi bila čista za sljedeću sezonu. Jezero se ispušta svake godine, znači i onda prije puštanja ponovo vode radimo čišćenje, izvoženje mulja, raznog smeća koje se nakupi ovdje u jezeru prije samog puštanja vode kako bi kvaliteta vode bila što bolja za naše kupače. A radimo sve kao da će biti sve normalno uslijed ove epidemiološke situacije, znači moramo se pripremiti za sezonu, ne možemo čekati jer za punjenje jezera nam treba otprilike mjesec dana, a obično planiramo da jezero bude puno 1. svibnja, znači kada očekujemo prve nekakve goste, ali evo koje dolazi ovdje na jezero vidi da je čim se vrijeme proljepšalo, imamo puno izletnika, imamo planinara, imamo šetača koji dođe, biciklista koji se vozaju, tako da polako i ti posjetitelji dolaze s ljepšim vremenom. Živjeli su u Njemačkoj, Japanu, Sjedinjenim Američkim Državama, no na koncu mir su pronašli u Hrvatskoj. Hrvat i Poljakinja, bračni par Risak, svoje utočište izgradio u Šeovici, malom mjestu u Požeško-slavonskoj županiji. Zašto baš tamo? Zato jer smatraju da je Hrvatska najbolje mjesto na svijetu za život. Evo priče. Buku i ubrzani tempo života Sjeverne Karoline u SAD-u odlučili su zamijeniti mirom u Hrvatskoj, u malom selu Šeovici pokraj Pakraca. Boris Risak doktor je biokemije, farmakologije i endokrinologije, a njegova supruga Eva Marčak Risak doktorica je kemije s doktoratom iz područja istraživanja lijekova. Boris je rođen u Hrvatskoj, točnije tadašnjoj Jugoslaviji, a onda je 1971. do 2011. živio u prvo u zapadnom Berlinu, potom u San Diego u Kaliforniji i onda u Sjevernoj Karolini, gdje je upoznao i Evu, koja je u Sjevernu Karolinu stigla nakon života u rodnoj Poljskoj i života u Japanu. U Hrvatskoj ih je dovela Borisova nostalgija za domovinom, ali jedan drugi razlog. Ja sam ustanovio da sam već dosta bio u tom istraživačkom životu, gdje vi posvetite najmanje 10-12 sati dnevno znanosti. Znači, privatni život je bio malo, možda se može čak reći, zanemaren. I onda sam odlučio da počnem novi život u novom mjestu pod novim uvjetima. Prvi plan bio je doseliti se na otok Šipan, gdje je Boris već imao naslijeđeni posjed na kojem su počeli raditi i kuću, a i želju da ondje s kolegicom iz Berlina otvori Europsku mediteransku akademiju. No birokratski problemi, kao i problemi s arhitektom kojim je vodio radove na kući, doveli su ih do toga da odustanu od Šipana i počnu proučavati druge lokacije po Hrvatskoj. Prije nego li su se preselili, Boris je Evi pokazao hrvatske regije, a ona je pristala preseliti se jer su joj se svidjeli ljudi i način života. Premda je Šeovicu otkrila upravo Eva, koja je iz SAD-a navigirala Borisa u potrazi za novom lokacijom u Hrvatskoj, ispočetka je bila iznenađena stanjem kraja u kojeg dolazi. Lijepo, prazno. Ne baš sam to očekivala što sam vidjela, jer vidjela sam slike, ali nisam vidjela što je naokolo. Nisam ja očekivala da to je područje koje je uništeno ratom. Možda kad bi znala da to je područje ratom uništeno, možda ne bi ja se odlučila da baš tu kupimo
posjet, ali sada rekla bih da to je i dobro. Znanstveni rad ostavili su iza sebe i u potpunosti se posvetili svom novom, zdravom životu na zemlji. Sada su se posvetili uzgajanju hrane samo za sebe. Njihovo imanje podijeljeno je na nekoliko sekcija. Na jednom dijelu nalazi se mnoštvo ljekovitog i začinskog bilja, poput šafrana, korijandera, sikavice. Boris je sam konstruirao i staklenik za zimski vrt. S druge strane, u sječeno brdo, nalazi se viseće gredice u kojima proizvode uglavnom povrće. Na kraju posjeda leži voćnjak s raznim voćkama, među kojima su i starinske sorte koje se teško više pronalaze. U središnjem dijelu pažnju zaokuplja bazen, kojeg su izradili blizu izvora kako bi mogli iz njega navodnjavati. Od uzgoja životinja također su odustali, jer su im perad pojele ptice grabljivice, lisice i čagalj, a njihov vrt je i pravi mali raj za obližnje dabrove i vidru koja se dolazi hraniti s ribama iz bazena. U vrt im zađu i divlje svinje, koje im rade štetu, pa traže način kako da to saniraju. A nekoliko zajednica pčela koje imaju drže zbog oprašivanja i tek kada bude malo bolja godina, vrcaju med iz košnica. Pri odabiru posjeda bilo im je važno da na njemu imaju i izvor pitke vode. Uskoro voda će biti skuplja nego recimo sada nafta, na primjer. Zbog toga smo htjeli imati naš izvor pitke vode, a onda naravno poželjno isto bilo da imamo potok, barem kao sada na primjer da čujemo i žubor potoka. Često u ljeto mi imamo isto jednu malu kao plažica, to mi zovemo Copacabana, tamo idemo malo u ljetu da se osvježimo i da samo slušamo žubor potoka. Dolaskom u Hrvatsku pronašli su svoj mir. Zanimala nas je Evina usporedba života u Hrvatskoj i negdje dalje u svijetu. Ja bih rekla da u Hrvatskoj je najbolja kvaliteta života koju sam vidjela negdje. Jer ja bih rekla tu ljudi imaju jako puno slobodnog vremena. Ja nisam vidjela da ljudi negdje na svijetu imaju toliko slobodnog vremena i toliko su opušteni. Eva i Boris naglašavaju kako još nisu u mirovini, no njihov idiličan stil života teško je postići i u Hrvatskoj, dok ljudi rade posao u uredima i u gradovima. Zdrav život kojeg su dobili smanjivanjem stresa, boravkom u prirodi, kao i kvalitetnom prehranom i vodom, preporučuju svima koji si to mogu priuštiti. Smatraju kako Hrvatska zbog čistoće prirode ima priliku za kvalitetnu ekoproizvodnju i nadaju se da će neki od mladih ljudi koji su otišli živjeti izvan Hrvatske vratiti se i s novim znanjima i drugačijom radnom etikom pokrenuti Hrvatsku u nekom boljem smjeru. I na kraju pogledajmo još i vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno sunčano, no ujutro je izgled na mjestimična magla uglavnom u unutrašnjosti. Vjetar će na kopnu biti slab, na Jadranu umjeren sjeverozapadni, a u noći i prije podne uz obalu bura. Najniža temperatura zraka bit će od -1 do -4, na Jadranu od 6 do 10, a najviša dnevno uglavnom između 16 i 21 Celzijev stupanj. Biometeorološke prilike će slično kao i prethodnih dana biti povoljne. Uz stabilne vremenske prilike koje će podržavati anticiklone iznad naše zemlje, u jutarnjim je satima moguća magla i niska naoblaka, osobito u unutrašnjosti. Zbog toga se plućni i srčani bolesnici upozoravaju na primjerenu zaštitu. Danju će uz visoke temperature zraka za ovaj dio godine i sunčano vrijeme mnogima biti ugodan boravak na otvorenom. No valja upozoriti na izbjegavanje suvišnih napora koji kod osjetljivijih meteoropata mogu uzrokovati umor. Stabilne vremenske prilike nastavljaju se i idućih dana. Biće većinom sunčano i iznad prosječno toplo, ujutro ponegdje uz maglu, osobito u petak. U subotu će na kopnu oblaka biti više i bit će svježije. Zapuhat će umjeren sjeverac, a na Jadranu umjerena i jaka bura. I bilo je to sve za danas. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, lijep pozdrav!